Je. A to trebam pričati nešto. Dobar dan. Dobar dan. Evo da vas najprije pozdravim. Jako mi je drago što ste se ovako kupili, što ste me dočekali s ovim lijepim zborom koji mi je pjevao. I tamo gdje sam sišao s broda, isto je bilo ovako puno ljudi. Ali sad vas ovdje stvarno ima dosta.